Nakon što je još prošle godine započeo otvoreni rat tužbama između udruge autobusera Raguza Bus i gradonačelnika Mata Frankovića, priča ide dalje. Naime, iz Raguza Busa tvrdili su tada, a tvrde i sada, da grad Dubrovnik onemogućuje rad lokalnim povremenim prijevoznicima dajući monopol za prijevoz na određenim relacijama tvrtki u vlasništvu grada. Žalba je odbijena, čime se na svom Facebook profilu tada slavodobitno pohvalio i sam gradonačelnik. No predsjednica te udruge Vesna Lukić za Dubrovačku televiziju otkriva kako je uložena nova žalba. Da, istina je. Znači, početkom ovog tjedna smo uložili tužbu Upravnom sudu Republike Hrvatske, opet na istu temu naše neslaganje sa radom i odlukama grada Libertasa kao i grada Dubrovnika. Iako je bilo pompozno najavljeno da je naša prošla tužba koju smo uložili Agenciji za zaštitu tržišnog natjecanja odbijena. Ona je odbijena samo u jednom dijelu, ali čak i taj dio je dosta pogrešno i možemo reći manjkavo protumačenu korist Libertas. O glavnim činjenicama zbog kojih su, dodaje Lukić, i započeli cijelu ovu bitku, u rješenju nije bilo ni riječi, što je i dovelo do novog pravnog postupka. Ipak gradonačelnik Franković više je puta u javnom prostoru prozivao Lukić za iznošenje neistina. Pa ovo nije tužba Vesne Lukić, ovo je tužba udruge Raguza Bus koju Vesna Lukić predstavlja, a eto, mi se ne slažemo s time da oni baš to tako rade kako on to predstavlja, pa da se mi ne bi nastavljali prepucavati koji je u pravu on ili ja, najbolje je to tako, neka sud to odluči. Ova je tužba, pojašnjava, otvorila niz konkretnih pitanja. To usmeno odobravanje ne plaćanja parkinga na Pilama, korištenje javnih sredstava za kupnju autobusa, sredstava za rad i eto, imate tužbu, pa vjerujem da ćete proći kroz sve. A upravo u predanoj tužbi iz udruge Raguza Bus jasno navode i kako je grad oprao ruke od korištenja EU fondova u cilju osvajanja tržišta povremenih prijevoznika. Evo, sada u svim novim autobusima postoji elektronski tahograf i tako da se točno vidi gdje se, što se i kako se vozilo. Evo, sjećamo se ovo ljeto kad je bio na incident, kad je navodno vozač krivo shvatio gdje treba poći. Mi kad nešto krivo shvatimo, odmah dobijemo nekakve kazne. Tako je to, eto, mi smatramo da nije ispravno to kako oni rade, pa evo, sad je na Upravnom sudu Republike Hrvatske da odluči u biti tko je u pravu, tko nije. Nada se Lukić da se na ovo rješenje neće ponovno čekati 8 mjeseci kao što je to bio slučaj s prethodnom tužbom. Poznato je, dodaje, na koji način funkcionira sudstvo u Republici Hrvatskoj, no spremno se nada kako će u nadolazeću sezonu ipak ući po zakonu.